Svečano je bilo na Zadarskoj ribarnici, a kako i ne bi kad je ribarnica u svega mjesec dana dobila jedan potpuno novi sjaj. Novo moderno i sanitarno ispravno zdanje pozdravljaju redom svi, od nadležnih preko kupaca do trgovaca samih, a ponuda ribe i morskih plodova iznimna i cjenovno prihvatljiva. Sve novo, kako vam se čini za početak? Pa evo, da vam iskreno budem, predivno. Znači, direktor je napravio iznad naših očekivanja, sve pohvale, stvarno je sve pet, znači sve je novo, sve je fino, uredno. Kao što vidite, riba je uvijek friška, znači cijene ostaju iste. Nema nikakve promjene. Što se tiče same ribarnice, kažem sve pohvale, iznad mojih očekivanja svakako, da. Niste očekivali s početka kad smo razgovarali? To tako i da će ići tako, da će se raditi, znači u punome planu, da to bude, znači napravljeno je i prije roka, bio je dogovor do 15.12. Tako da sve pohvale našem direktoru. Nego recite vi meni što sve ima na ribarnici evo u ovo blagdansko vrijeme. Pa evo ko što vidite, imate lipe trlje, imate manule po 30 kuna, lokarde velike 30 kuna, imate podlanice predivne, one su vam 80 kuna, pola kila vam je komad. Imate žive mušune, moliča, svega, svega pomalo. Cijene? Znači, ljudi, a gledajte cijene, manula 30, lokarda vam je 30, molići su 30. Cijene su u redu, ali eto, ljudi najviše traže lignje, sipu, hobotnice, jako se slabo lovi, tako da... Budući da se slabo lovi, hoće li cijena onda porasti? A gledajte, vjerovatno hoće, znate kako vam to ide. Ja ću nastojati da ne, da bude uvijek ista, jer nikad nismo dizali cijene za te dane. Tako da se nadamo da nećemo ni sada, ne možemo ništa obećati. Evo, ovo bi trebao biti nekako najbolji mjesec što se tiče prodaje ribe i morskih proizvoda. Kakva su očekivanja uoči badnje? Pa ja mislim da će biti, jer ja uvijek kažem, naši ljudi stvarno za taj dan ne žale. Mi smo navikli da sto bude pun svega, tako da će biti posla. Koji je vama najidealniji objed za badnjak? Čujte, ja osobno volim lignicu po frigati, hobotnicu ispod peke za te dane ili gradele, branci, norada, mislim to mi je isto predivno za te dane, jer mislim malo tko će sitniju ribu, eli dolaze dica ovamo namo, onda tako svak gleda malo, eli, bolju ribu. Kaže vam, i onaj ko ima i onaj ko nema, za te dane mi smo takvi ljudi, mora biti, mora biti. Suma sumarom, znači ima svega i vi ste ekstremno zadovoljni što se tiče evo novih uvjeta. Evo još jedan put našem direktoru sve pohvale, znači napravio je više od onoga što smo mi očekivali. Sretni smo, Zadarska ribarnica je opet na starom mjestu. Nakon mjesec i 7 dana uspjeli smo završiti sve radove, dakle nekakvih 7 dana prije samog roka. Za sada su prodavači zadovoljni, kupci su zadovoljni, sve je novo, riba se prodaje na ispravni, zdravstveno, sanitarni i svi ostali uvjeti su ispunjeni. Ja moram samo napomenuti da kako smo htjeli što prije otvoriti ribarnicu, tako da prodavači uhvate ovaj period kad dobro rade prije Božića. Jedan dio radova je ostao za iza nove godine, najvjerojatnije u prvom mjesecu, a to je još uređenje naših zajedničkih prostorija, skladišta i sanitarnih čvorova. Dakle, srušeni su stari zidovi, napravljeni su pripremni radovi, stavljene su nove podne i zidne obloge, obojano je sve, dio rasvjete je zamijenjen, dio električnih instalacija, novi šahtovi od inoksa, uredili smo malo odvodne kanale, pročistili. Svoj obim kroz europski projekt malog priobalnog ribolova dala je i Zadarska županija preko resornog odjela. U sklopu projekta AD Smart Fish koje Zadarska županija provodi od 2019. godine i upravo sada je krajem godine završetak, oprema za ovu ribarnicu je financirana kroz taj projekt vrijednosti nekih 440.000 kuna. Tu su dakle prvenstveno stolovi i ledomat sa dvije televizije koje će doći jeli, u funkciju i da će se vrtiti između ostaloga i materijali iz Zadar Smart Fisha i na kraju bi trebali doći i elektrobijači za insekte.
oni će doći do kraja godine, tako da će taj projekt biti u potpunosti završen. Ovo je projekt koji je bio usmjeren na mali priobalni ribolov, pa samim time stvaramo uvjete za kvalitetnu prodaju njihovih ulova. Konačno je Zadarska ribarnica postala uređen i reprezentativan prostor po svim standardima, slažu se nadležni, a kao najribarskija županija u Hrvatskoj može se reći kako je Zadarska ribarnica sada prostor koji se s radošću može prezentirati.